Rijeka je između dva europska pretkola u Ligi prvaka imala i susret drugog kola, a Hrvatski Telekom prve lige u kojem je na Rujevici ugostila Rudeš. Ove dvije momčadi u prošloj sezoni su se sudarile u kupu gdje su Zagrepčani Rijeku uspjeli odvesti do produžetaka, ali su na kraju ipak poraženi. Taj susret i činjenica da su u prvom kolu Rudešani uzeli bod Osijeku u gradskom vrtu natjerala je Matija Žakeka na oprez u najavi dvoboja. Domaći strateg nije mogao računati na isključenog Bradarića, a odlučio je odmarati još neke igrače za dvoboj Lige prvaka protiv Salzburga. Gosti su stigli s dva nova igrača, Glauderom i Lulićem, koji su prigodu čekali s klupe, dok u kadru nije bilo ozlijeđenog Žaka, te novo pridošlih Rivasa i Pavića, koji još nemaju pravo nastupa. Već u trećoj minuti gosti su opasno zaprijetili preko Havojića, koji je pokušao s 20 metara, Sluga je odbio njegov udarac u korner. U 17. minuti Gorgon gura krasnu loptu za Gavranovića koji izlazi 1 na 1 sa Hendijom, pokušava uposliti Kvržića, no Borevković je pravovremen i sve to spriječava i čisti. U 25. minuti domaćin ipak dolazi do vodstva. Matej je ukrao loptu, poslao za Gavranovića koji ovoga puta bolje nalazi Kvržića, a Kvržić pogađa pokraj Hendije za riječko vodstvo. U 43. minuti nova prigoda za Rijeku, ubacio je Kržić, Borevković je blokirao Mateja, a nakon udarca iz kuta Župarić tuče glavom dok Hendija taj udarac se brani. I onda u posljednjoj minuti prvog dijela 2-0 za Rijeku. Nakon slobodnog udarca Župarić je to pokušao spustiti, međutim otpila mu se lopta natrag u noge, tukao je u prvi kut i pogodio za miran odlazak Riječana na odmor. U 48. minuti u nastavku, u početkom drugog dijela, opet prijete gosti. Boršić je ubacio, Komšić pokušava iz okreta, no Sluga brani. Samo minutu kasnije, Komšić ostavlja dobru loptu za Havojića koji odlično tuče, no Sluga još jednom lijepo to brani. U 63. minuti uspjeli su smanjiti gosti. Nakon brzog protunapada koji je povukao Lulić, Pričova Aralica je došao do lopte i tukao uz pomoć Punčeca kojeg lopta pogodila i promijenila smjer. U 71. minuti udarac je okušao Mišić, s 20 metara otišlo je preko gola. Dvije minute kasnije, Gorgon tuče iz slobodnog udarca, ovoga puta malo pored lijeve vratnice. I onda su dostigla dva riječka pogotka u 78. i 87. minuti koja su u potpunosti riješila utakmicu. Do 3-1 Rijeka je došla preko Mesarića koji je dosta nesretno pogodio vlastitu mrežu nakon pokušaja ubacivanja Gorgona. A u 87. minuti za 4-1 pogodio je Gavranović, bila je to lijepa dijagonala Župarića, Eber ju je krasno prihvatio, pogodio vratnicu, a Gavranović je natrčao na odbijanac i pospremio mrežu za drugu pobjedu Rijeke u ovogodišnjem prvenstvu.